Danas, 15. rujna, Gospa žalosna slavi se kao spomendan, a posebno nam želi staviti pred oči važnost zahvalnosti Djevici Mariji na svoj boli koju je izravno morala podnijeti i koju je u određenom smislu snažniji od svih drugih ljudi dijelila sa svojim sinom, a našim spasiteljem i otkupiteljem. Gospa žalosna mili je lik Majke Božje koja suosjeća s patnjama svoga sina, ali i s patnjama svih ljudi. Gospu žalosnu umjetnici prikazuju u suzama sa 7 mačeva kojoj probadaju srce ili umjesto mačeva u okrug lika Bogorodice je 7 medaljona s prizorima 7 žalosti. 7 žalosnih događaja iz Marijina života očituju istovjetnost s Isusovim bolima i mukama jer su usmjerene prema istom cilju, otkupljenju čovječanstva. Na današnji dan, 15. rujna, prisjećamo se kako je Isusova i naša majka bila obdarena posebnim milostima, ali je isto tako bila pogođena i velikim žalostima, koje joj je nagovijestio prorok Šimun još u vrijeme kada je prikazala dijete Isusa u hramu. A tebi će samoj mač probosti dušu. Umjetnici često znaju Gospinu žalost, koja zapravo nagoviješta Isusovu muku i Marijinu suživljeno sa svojim sinom, prikazivati tako što je 7 mačeva probadaju srce. Stoga se i sam blagdan ponekad naziva Marija od 7 žalosti, ili se oko nje u polukrugu nalazi 7 medaljona s prizorima koji simboliziraju ove njezine teške trenutke. Kada joj je Šimun prorokovao da će joj mač boli probosti dušu, kada je s Josipom i tek rođenim Isusom morala bježati u Egipat kako bi izbjegla pokolju koji je propisao kralj Herod. Kada se Isus kao 12-godišnji dječak izgubio u hramu dok su bili na hodočašću u Jeruzalemu. Kada je izravno susrela svog poniženog i izmučenog sina dok je bio na svom križnom putu. Kada je morala gledati Isusa dok su ga pribijali na križ. Kada su mrtvo Kristovo tijelo skidali s križa i položili ga u njezino krilo, te kada je promatrala polaganje Isusova tijela u grob. Rano je kršćanstvo Djevici Mariji od samih početaka iskazivalo veliku čast, te je tako razumljivo što su se tijekom povijesti razvili mnogi marijanski blagdani koji nas žele približiti ljubavi Kristove i naše majke. Spomendan Gospe žalosne poziva nas na promišljanje o patnji koju je ona morala podnijeti, te time i na određeni oblik suživljavanja i zahvalnosti kako prema Djevici Mariji jer je prihvatila Božju volju u potpunosti, tako i prema Kristu na svemu što je učinio za nas i tako nam otvorio put vječnom životu. Povijesno gledano, dubinu takve Marijine patnje i zahvalnost na strpljivosti u podnošenju boli prvi su počeli razmatrati redovnici iz 13. stoljeća poznati pod imenom Serviti, a na njihov poticaj uskoro se oblikovala pobožnost Gospi žalosnoj. Njihov general, sveti Filip Benicije, nazivao je redovničku odjeću Servita odijelom Marijina udovišta. Naime, njihovu su redovničku odjeću kao škapular počeli nositi mnogi laici sljedeći pobožnost koju su ti redovnici njegovali, te su tako nastajale mnoge bratovštine koje su još više širile započetu duhovnost. Spomena je osobito vrijedna bratovština koju je krajem 15. stoljeća osnovao Nizozemac Ivan Gutenberg, a potvrdio je papa Aleksandar VI. Servitima je 1667. godine Sveta Stolica posebno dopustila svetkovinu u čast Gospe od 7 žalosti. Svetkovina se proširila 1735. godine po cijelom Španjolskom kraljestvu,
a potom ju je kao zahvalnost i spomen na svoje oslobođenje iz Napoleonova sužanstva papa Pio VII. Proširio na cijelu katoličku crkvu 1814. godine. Gospa žalosna zaštitnica je Slovačke, američke države Mississippi, talijanske pokrajine Molise, redovničke kongregacije Svetog križa te mnogih krajeva u Hrvatskoj. Molitva žalosnoj gospi Svetog Gašpara Bufalo. O bezgrešna i žalosna Mario, zbog nas si bila podno križa. Ti si u svoje srce prihvaćala krv koju je tvoj sin prolijevao, trpjela si u srcu trnje i čavle koji su ga mučili i primila nas za svoje sinove. Daj da ostanemo u tvom slatkom srcu. Mario, lijepo je s tobom stajati podno križa, Majko Božja i Majko naša, odvjetnice grešnika, posrednice, gospodarice svemira, učiteljice istine. Slatka Majko, nauči nas ljubiti Isusa, nasljedovati njegove kreposti, njega koji je učitelj na križu, i pobudi u nama gorljivost da utažimo žeđ našeg spasitelja koji je žedan duša. Žalosna Majko, pomozi nam da se penjemo putem Kalvarije između Isusa koji nosi križ i tebe koja ga slijediš, da tako prispijemo na sveto brdo Božje. Mario, Majko naša, daj da zagrlimo križ, da živimo sjedinjeni u tvom srcu. Amen.